Dragi moji lastani, dobar dan. Pozdravljam vas u još jednom videu u kojem ćemo pričati o jednom problemu o kojem je pisala Petra. Petra, naime, u zadnje vrijeme ima problema sa spavanjem. To nije ništa neobično, s obzirom da se nalazimo pod velikim stresom i s obzirom da nam se puno misli mota po glavi i ne znamo što nas čeka sutra. Ono što Petra kaže je da se vrti često prije nego što zaspi, da je i vruće, malo više vruće nego inače, i da kad se probudi po noći je teško uspavati se ponovo. Budući da je Petra već velika djevojka kao i svi vi, ona ne želi ići kod mame i tate u krevet, iako joj je i to palo na pamet, jer sve što želi je zapravo brže zaspati i brže se uspavati, da se ne mora toliko mučiti po noći. Moram priznati da se i meni događaju neke slične stvari, pogotovo unazad zadnjih par večeri kada mi je trebalo malo više da zaspim i trebalo mi je malo više da se uspavam u onim trenucima kada bi se po noći probudila. Prvo vam želim reći da je normalno da nam treba neko vrijeme da se uspavamo. Kažu znanstvenice da je sve do 45 minuta ok. Isto tako da je normalno da se puno puta budimo po noći i da nam onda opet treba neko vrijeme da se uspavamo. No idemo vidjeti kako možemo ipak pomoći Petri i svima nama koji imamo malo više problema nego inače, da skratimo to vrijeme i da se brže uspavamo. I zapravo da se bolje odmorimo, jer san je dobar za odmor i treba nam za svaki sljedeći dan da bi bili produktivni. Ponudit ću vam zapravo tri rješenja kako se možete brže uspavati. Dakle, stvar kod nespavanja je da ili nam je tijelo previše uzbuđeno ili nam je glava prepuna misli. E sad, kad razmišljamo o našem tijelu, bilo bi dobro da ga znamo nekako opustiti. Postoji jedna odlična vježba koju mi psiholozi zovemo body scan. Vi koji učite engleski, a pretpostavljam da je većina ta koja uči engleski, značite da se radi o skeniranju tijela. Navečer kada legnete u svoj krevet, smjestite se na leđa ili na trbuh, kako kome više odgovara, i probate zamisliti jednu veliku traku skenera. To vam je ovako jedna svjetleća traka, topla traka, može biti žute, narančaste, crvene boje. I ta traka vam počinje polako prolaziti kroz vaše tijelo. Kreće dolje od stopala i kako prolazi kroz naše tijelo, tako za sobom ostavlja osjećaj mira. Ja vam to radim tako da legnem, zatvorim svoje oči i zamislim traku, toplu traku koja počinje prolaziti kroz moja stopala i prvo osvijestim, dakle zamislim svoja stopala, što rade, u kakvom su stanju, opustim ih. I onda ta traka, kad je napravila svoj posao, ide gore sve više po mom tijelu, prolazi kroz potkoljenice, prolazi kroz moje natkoljenice, prolazi kroz moj trbuh, kroz cijelo moje tijelo, opušta moje ruke. Gdje god prođe, ta traka ostavlja osjećaj mira, opuštenosti za sobom. Dobra je fora što će vam zapravo to pomoći da opustite tijelo, a kad opustite tijelo, brže i lakše ćete se uspavati. Probajte odabrati tu vježbu i probajte ju raditi i nekoliko puta, dok vam ne pomogne malo brže da se uspavate i da bolje zaspete. Nekome će pomoći ta vježba, a nekome ova sljedeća vježba. Naime, ono što možemo isto raditi da bi se brže uspavali je da probamo mozak zaposliti sa jednom dosadnom aktivnosti. A di ćete dosadnije nego brojanje unatrag? Krenite od brojke 100. Kada ste legli u svoj krevet, ugasili svjetlo i zatvorili oči, probajte brojati od brojke 100 unazad. 100, 99, 98 i sve tako do broja 1. Ja vas uvjeravam da do jedinice najvjerojatnije nećete ni stići. Probajte brojati i to je sve što trebate raditi. Ako vidite da vam misli bježe na nešto drugo, samo vratite na brojanje, sjetite se do kojeg broja ste došli i od tamo nastavite prema jedinici. Treća vježba za one kojima stvarno ne ide spavanje i ni body scan ni brojanje nisu pomogli je vježba koju zovemo mindfulness meditacija. I sad ne mislim da trebate postati vrhunski meditatori, mislim da trebate samo nešto ukrasti iz meditacije da vam pomogne da bi se bolje uspavali. Tu ćemo vježbicu za danas nazvati odpuhivanje misli. Dakle, ono što Petra i svi mi ostali možemo napraviti je da kada navečer legnemo, da probamo malo obratiti pažnju što je to sve što nam se mota po glavi. To može biti veliki broj misli, jer to je naš mozak. Mozak tako radi, mozak pruža i daje i vrti, vraća, je veliki, veliki broj misli i to tako funkcionira cijeli dan. No kad idemo navečer spavati, onda nam te misli mogu malo više odmoći nego što bi to htjeli
I ono što trebamo je zapravo primijetiti te misli i probati ih malo virtualno otpuhnuti. Zamislite kao da ste otpuhnuli te misli iz glave, tako da one malo stanu sa strane i čekaju svoj red. Možda ujutro ćete imati vremena za njih, a sada kad je vrijeme za spavanje, samo ćemo ih otpuhnuti, pa nek stoje u redu, nek čekaju, šta nas briga, i onako imamo pametnijeg posla. Evo Petra i svi ostali, nadam se da sam vam pomogla s ovim. Ja se veselim našem sljedećem videu i želim vam da se dobro naspavate i da iskoristite svaki dan najbolje što ide. Volim vas, vaša draga Ana.